U duvanjskom kraju barem se 30 osoba zove Jozo Radoš, no samo je jedan, fra Jozo Radoš, Đoka. Njega prepričati, i to ukratko, nemoguće je. Treba ga upoznati, slušati i ne bez trunke zavisti poželjeti nalikovati na njega. Barem jedan dan, barem jedan tren. Zato evo kratkog razgovora s njim, bez ikakvih naknadnih intervencija. Već sam ovdje nepunih 6 godina i svoj sam život poklonio baš onima koji su ostavljeni, napušteni. Već 18 godina s mladim ljudima iz naše općine i ljudima, dobrim prijateljima, primio sam skoro oko 500 ljudi, 500 obitelji na terenu naše županije, a i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Kad bi čovjek rekao da ovdje ima ljudi toliko u potrebi, je li samo riječ o siromaštvu materijalnom ili nekim drugim potrebama župniče? Koliko je čovjek siromašan onih stvari koje se nas svima potrebe, toliko je čovjek siromašan duho. Ponekada nije potrebna ona hrana, ni ono ortopedsko pomagalo, ni onaj pempas, ne znam što drugo, neka je čovjeku potreba topla riječ. Inače, po tvom temperamentu sam veseo čovjek koji se druži s ljudima svih vrsta, bio on siromah ili bogataš, to me apsolutno ne opterećuje, ali više sam vezan uz one ljude koji nemaju nego uz one koji imaju. A zahvaljujući onim ljudima koji imaju, ja sam s onima koji imaju. Molim vas, 71. ste godište. Tako je. Otac vam je poginuo u 38. godini 70. godine. Tako, umro je. Umro je prirodnom smrću, amputaciju nogu, nakon amputacije nogu preminuje. I baš zato što ste gledali kako vaša majka teško vas, troje ili četvero, odhranjuje. Troje. Kako vas teško odhranjuje. Je li možda to ta ona mala nit koja je u vama progovorila toliko godina poslije? Pa evo, ja sam osjećao sam tu bijedu, neimaštinu cijeli svoj život, ali Bogu hvala, zahvaljujem dobrim ljudima, završio sam i školu, postao sam svećenik i svoj sam život, evo zadnjih svojih 20 godina svećeništva posvetio sam onima koji su potrebni ljudske pomoći. A svi smo mi potrebni ljudske pomoći i nema čovjeka kome nije dobro došla topla riječ, ma koliko on imao, i ljudi koji imaju često puta potrebna im je bratska riječ, i onome svemu što imaju često puta ne prepoznaju Božju ljubav i Božju dobrotu, misleći da imaju sve, a nažalost često puta nemaju ništa. I van ove županije poznata je vaša akcija, tako mogu reći, a vi ćete reći da to uz pomoć dobrih ljudi realizirate kap dobrote. Kap ljubavi. Kap ljubavi. Često nas mijenjaju kap dobrote u Zagrebu, mi smo ovdje kap ljubavi u Tomislavgradu, gdje je naša centrala i zahvaljujući Bogu dobrim ljudima. Evo prije mjesec dana smo i napravili novo naše centralno skladište uz pomoć dobrih ljudi. Iz Austrije, odavde, sa svih strana imamo sada svoj prostor gdje možemo pohraniti sve ono što posjedujemo, i ortopedska pomagala, i pempas, hranu, sve ono što ljudima potrebno. Evo mi, nažalost, potrebni smo ljudima, ali da je država i ljudi oko nas drugačiji, možda im to ne bilo potrebno. Jedna od zadnjih akcija bila je ovako malo i zahtjevna, je li zapravo bila zahtjevna, gradnja kuće za udovicu? Koliko djece? 3 djece. Fra Jozo Radoš osjetljiv je na sve ljudske tragedije. Razumljivo, najviše na obitelji koje su rano ostale bez oca, jer on svog oca i ne pamti. Zato takvim obiteljima nastoji pomoći svim snagama i svim sredstvima. Treba li reći kako to mnogi prepoznaju i kroz udrugu Kap ljubavi pomažu mu osigurati bolje životne uvjete za udovice s djecom. U tijeku je još jedna takva akcija u kojoj će jedna udovica s 4 djece dobiti krov nad glavom.